Radio Donji Vakuf vam predstavlja Susreti ljudi sa divljim životinjama u naseljenim mjestima u Donjem Vakufu sve je češća pojava. Sinoć je na dijelu magistralnog puta Donji Vakuf-Jajce u mjestu Barice došlo do saobraćajne nezgode u kojoj je naš sugrađanin Hamza Pičar automobilom udario u medvjeda koji je pretrčavao cestu. Običajna noć s drugovima sportskoj dvorani odigrao termin i po povratku kući iz Donjeg Vakufa prema kući u mjestu naselju Barice, u trenutku, znači normalna vožnja, ništa, znači kao i uvijek. Samo sam u trenutku sa desne i svoje strane osjetio da znači, vidio na trenu, to je sekunda bila djelić, divljaš da je u pitanju. Nisam uspio, znači, ni se kaže, na kočnicu, već je bio kontakt. Odmah sam, auto se zaustavilo, eto, vjerovatno ste onaj, vidjeli auto, auto sam zaustavio. U prvim momentima bilo me strah, nisam bio siguran u tom strahu, je li divljač, je li čovjek, je li par sekundi sam ostao onako sjedeći u auto, izašao sam. Opet kažem, žao mi je divljač, ali kad sam vidio da nije čovjek, da nije dijete, da nije, lakše mi je bilo malo. Izašao sam iz automobila, malo sam se odmah, pošto mi bilo strah da neće reagovati, kako će reagovati životinja. Pozvao sam policijsku stanicu Donji Vakuf, došao sam na uviđaj, odradio svoj uviđaj i to je to, lovačko društvo isto izašlo na teren i to je uglavnom to. Ovog jutra posjetili smo mjesto nezgode na kojem smo zatekli povrijeđenog medvjeda, a na lice mjesta izašli su i predsjednik lovačkog društva Semješnica Naim Pičar, te nadležni kantonalni inspektor Mustafa Bašić koji je za Radio Donji Vakuf pojasnio dalje smjernice vezano za ovaj slučaj. Izlaskom na lice mjesta ustanovili smo da se radi o muškoj jedinici koja je već u dosadašnjoj dobi izgubila prednju desnu nogu, znači da je negdje u prirodu naišla na minska eksplozivna sredstva, odnosno minsko polje koje je otkrilo nogu. I sada ovim sinoćnim ostvarivanjem kontakta sa motornim vozilom na magistralnoj cesti Donji Vakuf-Jajce, doživjelo je mehanička oštećenja, zadnja noga je slomljena i ekstremiteti znači u predjelu zadnjeg dijela. Tako da jedinka momentalno je samo iskazuje vitalne znake sa prednjim dijelom, sa znači prvom lijevom šapom i zadnji dio tijela je bukvalno prekinut. Što je u konačnici nakon obavještavanja glavnog federalnog inspektora, inspektora za šumarstvo i lovstvo i predstavnika federalnog ministarstva donijeli smo odluku da smanjimo muke divljači i da je eutanazija. U međuvremenu na teren je izašao i lokalni veterinar koji će uz pomoć članova lovačkog društva izvršiti eutanaziju povrijeđenog medvjeda. Divlje životinje sve više ugrožavaju nesmetano kretanje ljudi, a prema izjavama naših sugrađana, medvjedi i ostala divljač svakodnevna su pojava u naseljenim mjestima, gdje pored straha vlasnicima domaćinstava čine i materijalnu štetu.